Gledatelji, prisustvovat ćete izvedbi kralja Edipa na latinskom jeziku. Da se prištedi na... Evo drame! Tebu obuzima beznađe. Nakon sfinge, kuga. Zbor preklinje Edipa da spasi svoj grad. Edip je pobjedio sfingu. On obećava. Oh, there's
Vraća se iz proročišta gdje je pitao za savjet. Proročište zahtijeva da se kazni Lajevo ubojstvo. Ubojica se krije u tebi. Treba ga otkriti. Pod svaku cijenu. Edip se hvali svojom vještinom u odgonetanju zagonetki. On će otkriti i protjerati ubojicu. Repetire, repetire, opus, istum, reperire.
Regem regis ulcisci, regis laiper remti, regis terre. Edip se s pitanjem obraća samom vrelu istine. Proroku Tiresiji. Tiresija uskraćuje odgovor. On već zna da je Edip igračka u rukama nemilosrdnih bogova. Njegova šutnja razjari Edipa. On optuži Kreonta da hlepi za prijestoljem.
a Tiresiju da mu je saveznik. Ogorčen tako nepravednim postupkom, Tiresija donosi odluku. Vrelo istine progovara. Evo proročanstva. Ubojica kralja je kralj.
Caius est Tiresia, hoc facinus ego solvo. Deo creo, svađa prvaka dozove Jokastu. Čućete kako ih smiruje i kako ih kori što se nadvikuju u gradu poharanom bolešću. Ona u proročanstva ne vjeruje. Dokazat će da su proročanstva lažljiva. Naprimjer, rečeno je da će Laj umrijeti od ruke njezina sina. No Laja su ubili razbojnici na raskrižju triju puteva prema Daulidi i Delfima. Trivium. Tropuć. Pazite dobro na tu riječ. Ona prestravi Edipa koji se sjeti da je na dolasku iz Korinta prije susreta sa Sfingom ubio nekog starca na raskrižju triju putova. Ako je to bio Laj, što učiniti? Ta ne smije se vratiti u Korint, jer proročište je zaprijetilo da će ubiti svog oca i oženiti se svojom majkom. Obuzima ga strah. Thank you.
Ego senem equidim.
izlazi iz sjene. Glasnik dojavljuje Edipu Polibovu smrt i ujedno mu otkriva da je bio samo Polibov posinak. Jokasta shvaća, pokušava zaustaviti Edipa, bježi, a Edip pomisli da ju je obuzeo stid kad je shvatila da se udala za beznačajna pridošlicu. O ta Edip, tako uznosit jer je kadar sve odgonetnuti u zamci. I jedini je koji to ne uviđa. Istina ga pogađa punom snagom. On pada. Pada sa svoje visine. Potet, jokasta, bogit,
Sada! Sada ćete čuti glasoviti monolog Jokastina božanska glava mrtva je. Monolog u kojem glasni kazuje Jokastin kralj. On jedva uspjeva otvoriti usta. Zbor preuzima njegovu ulogu i pomaže mu da izrekne kako se kraljica objesila i kako je Edip probao sebi oči njezinom zlatnom iglom. Slijedi epilog. Kralj je uhvaćen. Želi se svima pokazati. Pokazati svima nečistu životinju, rodoskvrnika, oca ubojicu, ludu. Protjeraju ga. Protjeraju ga s najvećom mogućom blagošću. Zbogom. Zbogom, ubogi Edipe. Zbogom, Edipe. Mi te ljubljasmo.
Ostem Teo, Mama, Oedipus. Ibibal Oedico, Oedipus. Ibibal Oedico. Čujo Jahve molitvu moju, vapaje mi poslušaj, na suze se moje ne ogluši, jer u tebe ja sam došljak, pridošlica kao svi oci moji. Odvrati pogled od mene da odahnem prije nego ode i više ne bude. Uzdah se u Jahvu uzdanjem silnim i on se k meni prignu i usliša vapaj moj. Izvuče me iz jame propasti, iz blata kalnoga. Noge mi stavi na hridinu, korake moje ukrijepi, u usta mi stavi pjesmu novu, slavopoj Bogu našemu. Vidjet će mnogi i strah će ih obuzeti. Uzdanje će svoje staviti u Jahvu. Aleluja. Hvalite Boga u svetištu njegovu. Slavite ga u veličanstvu svoda nebeskog. Hvalite ga zbog silnih dijela njegovih. Slavite ga zbog beskrajne veličine njegove. Hvalite ga zvucima roga. Slavite ga harfom i citarom. Hvalite ga igrom i bubnjem. Slavite ga glazbalima zvonkim i frulom. Hvalite ga cimbalima zvučnim. Slavite ga cimbalima gromkim. Sve što god diše, Jahvu neka slavi. Aleluja. Aleluja. Thank you.
Reus, clamate Dominum, in sanctis Reus. Yeah.
Dioklecijanov peristil u podnožju zvonika splitskog zaštitnika Svetog Dujma kao da je građen za spoj antike i kršćanstva obnovljenih lica, kojim smo svjedočili večeras gledajući integralnu izvedbu dvaju dijela Igora Stravinskog, opere oratorija Kralj Edip i simfonije Psalama. Logično se tu nadovezalo skandiranje antičkog zbora i ruskog crkvenog pjevanja, najtragičniji mit u grčkoj mitologiji i molitva drugih za nesretnog Edipa, čim su se usudom poigrali druge. Jedna me australska turistkinja koja se slučajno zatekla na pokusu za kralja Edipa pitala jesu li svi izvođači iz Splita. Gotovo da jesu. Osim stalnog gosta Nevena Belamarića i slovenskog tenora Branka Robišaka, prvi su put Stravinskijevog Edipa na scenu u Hrvatskoj postavili sami članovi opere Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu. A to je tek početak, ostatak uzbudljivog 48. splitskog ljeta, suvremenog i izazovnog, pučkog i vedrog, klasičnog i neupitno vrijednog, neće naravno ostati samo na splitskim snagama. Svim umjetnicima, domaćim i stranim, želimo da nijedna sočna zrela rajčica koja se crveni na plakatima i programskim lecima ovogodišnjeg festivala ne završi tamo gdje joj nije mjesto, na pozornici. Dragi gledatelji, došli smo do kraja prijenosa otvorenja i prvog programa ovogodišnjeg festivala 48. splitskog ljeta. Laka vam noć i lijep pozdrav iz Splita.